Otišao sam. Di ste zmajevi? Bože. Ne znam kad ću to opet reći ili hoću li ikad više. Jer idem. Zašto idem? Imam feeling da trebam nastaviti dalje od ovog kanala, od ovog kontenta, od tema i tematike cijelog mog imidža. Želim snimat ono šta volim snimat i ono šta bi recimo ja i onakve kao ja zanimalo pogledat na YouTube-u. Ne ovo što trenutno zanima ljude. Mislite da mogu to ovdje napraviti, ali ne mogu baš. Poslije ću vam reći zašto. Želim svoj kanal gdje nitko osim mene ne uploada, gdje nije povezan s mojim kontentom, niti se krši s njime. Ovdje nismo bili povezani. Nismo skupa snimali, jedino Dario i ja davni dana prije no što su se desile dogodovštine. Nikad ništa skupa. Ne družimo se skupa, prijatelji jesmo, ali svako ima svoje pravce u životu, živimo odvojeno, Dario je u Irskoj, ajde, Lori se vratila ovdje, ali toliko drugi džirevi ljudi da ono, da dobri smo kad se sretnemo, ali ono sada idemo van negdje ovo ono, ne baš. Prvenstveno zato jer nemamo neku indikaciju na to, nemamo neku želju i volju, bar nismo do sada imali dok ja nisam ljude podsjetio da postoji ovaj kanal. Zato vidite uploade od Darija i od Lori. Zamisli. Imamo drugačije interese, imamo drugačije pravce u životu. Bio sam ja osobno neaktivan jer nisam imao inspiracije. Nisam imao... o čem snimat, nisam imao pojma šta da radim. I ono što sam snimao je bilo banana totalna. Imam drugačiji interes od prije 2 godine. Kad sam se aktivno bavio ovim kanalom, kad smo gurali prije 2 godine. Totalno drugačije interese, a sad želim novi početak. Clean slate. Ništa ni sa čim povezano, novo sve. Jer ja više nisam ja od prije kad sam počinjao naš ono. To ne mogu ovdje i to mi ne miriše kao recept za uspjeh. Sve to skupa šta se ne viđemo, ne snimamo, ne surađujemo, naš ono, kontent je na sve strane, lijevo, desno, ništa. Ima još razloga, ali... jer ja tu nisam iz gušta da radim videe jer ih volim radit, nego ja sam tu da potaknem publiku. Da vas pokrenem na razmišljanje, da imamo nešto više od praznog deranja i blesavljenja. Da, ima tu tutoriala zbog koji sam ja poznat, koje svi znaju. Ne želim više biti povezan s time. Ne želim više biti taj vejper, jer više ne parim i ne znam da li ću ikad više pariti jer ono. Prvo je nešto počeo FDA govori, drugo, zasitio sam se, ne treba mi. Imam druge stvari u životu. Stvarno. Još jedna stvar. Ovaj kanal je predviđen za svih, za sve, za kogo dođe. Takvim ga je Dario stvorio, takvim ga je, to mu je bila namjera i tako sam ja došao na ovaj kanal. Ono, baš smo bili ekipa, vidi su bile gužve gledat, ono, Pivor, on i ja, znači ono, retrospektiva je najbolji serijal koji se desio na Balkanu. Tako prezabavno za gledat. Prije dok smo svi bili pojedni, to je bilo cik, cak, ovo tu, ono, tamo, ja do njega, on do mene, našao snimamo skupa, reakcije, ovo, ono. To je bilo zabavno za gledat. To je sve propalo, to je sve palo u vodu, desile su se svađe, desile su se disovi, desile se svaš, znači sve se izdešavalo, 7000 promjena, ono, ništa više nije kako je bilo i po tih par uspješnih stvari se ovaj kanal drži, ono, za jedvite jade. Da ne pričam koliki je audience drop-off, znaš ono, evo, prve 2 minute ovog videa, odlazim, nešto se više vrati, to je pogledalo 40% ljudi, ovdje je ostalo 10%, 60% je reklo, ono, kliknulo njega, otišlo ča, tako to izgleda, onako, jako tužno. View to sub ratio, 8000 subova, cijeli moj serijal, ono, cijela priča o Ninji. Bože dragi, pogledalo sve skupa 2000 ljudi, od 8. Bolesno, baš ono, totalno ono, govorimo u prazno, evo ja sad govorim u prazno, evo za vas što ćete pogledat, vama govorim, evo, svakan čast. Zapravo vas boli kurac za ono što mi snimamo i, znaš ono, hvala, Jenča na svoje, sve je spremno, neću vam reći gdje idem. Nađite me. Peace out. 10 minuta, ono, Bok.